bazenom i to na nekoj dalekoj, egzotičnoj destinaciji. Najbolje od svega je da vam je ta kuća i snova potpuno besplatna. Jedini je uvjet da njezin vlasnik boravi u vašem stanu ili kući u Hrvatskoj. 50.000 ljudi diljem svijeta ljeti upravo na takav način. Zamjenu kuća, osim što štedite na troškovima, štedite i na vremenu potrebnom za pakiranje, jer kuća u koju dolazite neće i potpuno opremljen dom. Po dogovoru vam vlasnici mogu čak ostaviti i svoj automobil. Pogledajte kako se provela ekipa iz Zagreba koja je svoju vikendicu zamijenila za kuću na plaži u Riju i kuću s bazenom u Sao Paulo. I kakvi su dojmovi Brazilke Denise koja je došla u posjeć. Oni su navijali u Brazilu. Za to vrijeme ona je isprobavala specijalitete u Lisabonu. A ona uživa u mirisu istarske lavande. I to sve su uspjeli bez da su jednu kunu utrošili na plaćanje smještaja. Rijetki su oni koji ne vole putovati, uzeti slobodno od posla, vidjeti nešto novo, doživjeti neočekivano. Ipak svaki takav pothvat u financijskom smislu brzo prizemlji naša maštanja o egzotičnim destinacijama. Ipak postoji način kako možete u samo malo hrabrosti spasiti novčanika, mašti dati krila. Idemo u goste, to je smijenio sam, znači idemo 5 dana u Sao Paulo, kod ljudi koji će doći kod mene u 9. mjesecu. Nakon toga idemo 5 dana na plažu, pored Rija, kućica. Tamo istavimo 5 dana, oni će isto doći u 9. mjestu kod mene. Bože i njegovih 5 prijatelja odlučili su otići na svjetsko prvenstvo. Avijenske karte kupili su još početkom godine, a smještaj su organizirali tako što su zamijenili domove. Ljudi su bili 10 puta kod mene, a sad ja sam ovo 5. puta i Bože je zamijenio vikendicu na otoku Ulje.